Ćao ljudi! Ok, ekipa, jeste spremni za show? Da, ona Ziher misli, onaj, pratite me svaki tjedan video Star Jumbo show. Da, tamo gdje pjevamo, sviramo, snimamo, ne znam šta se... Focus on me, focus on me. Ok, ok. Znači, svaki četvrtak, točno u podne. Samo na Jumbus kanalu. Imamo obračun sa najzabavnijim ljudima koji žele postati nove YouTube zvijezde. I to su video stare emisije jer ih svaki mega cool show ima. Daj šalji tu kameru dalje. Ovo je stvarno uzbudljivo. Jedva čekam da se vidimo. Kisi, kisi. Vidjet ćete najotkačenije izazove, kreativne finaliste i najsmješnije situacije u kojima će se kandidati naći na putu do video star trona. Ekipo, nije dovoljno samo da gledate videe, širite vijest dalje da skupimo što više kandidata, ono će nam svima biti puno zabavniji i birati naći onog najboljeg. A knjaz, ti dić. Evo, daj bok, vidimo se u četvrtak.